Uz sve ostale u muzeju je, kako mnogi vjeruju, prikupljena najveća zbirka skulptura italijanskih umjetnika izvan Italije. Umjetničko blago iz srednjevjekovnog perioda i renesanse je vrlo raznoliko. Mark Jones, direktor muzeja, ističe: Sretni smo što imamo zaista najveću kolekciju evropskih umjetnina od srednjeg vijeka i renesanse do ranog modernizma. Tu su skulpture neprocjenjive vrijednosti, predivne tapiserije, izvanredne umjetnine od tekstila, od zlata, srebra, nakit. Izložbene postavke u svih 10 galerija strukturirane su hronološki tako da posjetilac vrlo lako prati i uočava promjene umjetničkih pravaca i stilova karakterističnih za srednji vijek i renesansu. Bronzani disk italijanskog majstora Donatella je najdraži eksponat Piet Mačur, glavne kustosice muzeja. Disk, nekad korišten kao pepeljara, samo je jedna od umjetnina neprocjenjive vrijednosti, kaže kustosica i dodaje: Naša kolekcija je zaista izvanredna. Omogućava nam da pokažemo svo bogatstvo umjetničkog stvaralaštva i kulture, perioda u kojem su umjetnine nastajale. Pripremanje eksponata za izlaganje u novim galerijama bio je ogroman izazov, prije svega čišćenje i restauracija više od 1800 umjetnina. Taj proces je istovremeno ekspertima dao priliku za detaljnu analizu i samih umjetnina i uvjeta koji su uticali na njihovo nastajanje. Također smo željeli posjetiocima omogućiti da razumiju neka od značenja koja su izložene umjetnine imale same po sebi, te za umjetnike koji su ih stvarali, za ljude koji su ih posjedovali i za kulturu kojoj su pripadali, kaže gospođa Mačur. Pojedini eksponati, kao primjera radi Becketova kaseta, nazvana po Thomasu Beckettu, ubijenom u katedrali Canterbury 1170. godine i kasnije proglašenom svecu, ponosu muzeja. Sada taj eksponat posjetioci mogu vidjeti iz svih uglova. Mislim da smo kreirali sveobuhvatan portret perioda evropske srednjevjekovne i renesansne vizualne kulture, ističe direktor muzeja, gospodin Jones. Za potpunu realizaciju projekta čuvenog londonskog muzeja trebalo je skoro 10 godina. Troškovi su iznosili $53 milijuna, a većina tog novca osigurana je privatnim donacijama. Za one koji budu u prilici da posjete muzej Viktorije i Albert, na kraju ovog videozapisa i informacija da je ulaz u muzej besplatan.